Ok, sam ja nešto propustio možda. Sve što mislite da jesam, nadopunite me i napišite mi u komentar. Bio sam tri dana na putu, uh, vidjeli ste na kanalu da sam čupao dosta tema i kroz šorceve i tako dalje u hodu. Međutim, natrag sam uh, u zadru u studiju, objavio sam i u zadnjih nekoliko sati četiri ili pet šorceva. To vjerojatno i ne znate, niste dobili obavijest od, od youtube -a. Međutim, gledam ovdje, gledam jednu vijest. Odmah sam išao snimat video, odmah da ovo podijelim s vama i da mi vi napišete što vi znate o ovome i tako dalje. Čini mi se, zvuči nevjerojatno, ali čini mi se da je jedan od najvećih youtubera u povijesti kripta, Bitboy Crypto, izbačen sa kanala Bitboy Crypto, ne od youtube nego da ga je izbacila njegova ekipa iz priče. Zvuči onako za vrzlama, Ben Armstrong, aka Bitboy Crypto koji je stvorio cijeli taj brand. U punoj situaciji, sad ćemo sve to pokazati, u punoj situacija ja smo pričali uh, koliko uh, puno ljudi zapošljavaju, koliko su se proširili od otvaranja novog studija, od velikih partnerstva i tako dalje. I onda u jednom trenutku kad je krenula priča sa tim BENT tokenom, eto zašto nikad neću raditi token kad me pitate, Jure, zašto ti ne napraviš neki token? Nikada! Uglavnom, taj Ben token, pa jedan, pa drugi, pa treći, pa zavrzlame, pa ratovanje sa svima, pa ratovanje sa Uniswapom, pa pa mješanje u politiku, pa prijetnje da će napustiti Ameriku, njegova kompanija ići u Dubai sad u zadnje vrijeme i tako dalje. Puno se toga izdogađalo i sad još uvijek je teško povezati iz kojeg pravca je krenulo što se zaista događa. Međutim, kompanija Hit Network, Hit Network, znači kompanija, znači kompanija Hit Network je vlasnik brendova BitBoy Crypto, Around, Blockchain i tako dalje, sve to što oni rade, oni zapošljavaju sve te ljude, ja ne znam koji je udio i kakva je podjela bila između Bena i ostalih investitora, suvlasnika i tako dalje. Međutim, iskoči ovi ovaj obavez, sad ću vam to pokazati, ovo sam ja tek sad vidio, ranije to objavio, ranje to objavio ima, ima sati, unatrag, međutim, Kaže, što je Bitbu, Bitboy sad u, učinio? kao. Ja gledam šta je učinio, mislim gledam ovdje neki update kao da su ga maknuli, da on više nema tu veze s tim i tako dalje, pa se priča zakotrljala, pa gledam dolje šta se još tipka, šta se, još, šta se tu još spominje, ono. ja kažem dođem ovdje nik, nik dimondi, Nick DeMondi, znači on je tamo baš jedan od glavnih ljudi u hit, ne hit Networku, on je napisao, znači, da će napraviti službeno priopćenje oni u ponedjeljak. Kako službeno priopćenje? Znači, nije patka, nije... Nešto se zaista događa, ja kažem ok, oni će izaći sa službenim priopćenjem u ponedjeljak, već je priča tu neka procurila, altcoin daily su isto bili napisali na jednom twitu da su mu poslali SMS poruku i da je zaista to istina, da on više tu nije. Onda gledam vamo na, na njegovom kanalu, posljednja, znači, u, kad u 24 sata bilo je nešto videa, na nekima je i on, zaista posljednja dva je bez njega e, na glavnoj stranici zaista ne vidim nikakve sad tu promjene da se sad nešto događa da je neko nekog uklonio i tako dalje. Ovo mi je sad ovdje interesantno, e sad ovdje nemam potvrdu, ali mene ljudi meni je prva misao ovdje zaista mi je prva misao ovaj da je ovaj kanal bio Ben Armstrong Beatboy Kripto. Da li su već promijenili ime kanala i preuzeli i Twitter Twitter profil? Ja zaista u ovom trenutku ne mogu 100% posto tvrdit, ali ja imam prva misao, najčešće vas prva misao ne vara, najčešće prva misao ne vara, ako netko od vas prati bolje, znači 1 milion pratitelja na Twitteru, meni je prva misao da sam nekako uvjeren da je ovaj kanal prije nekog vremena se zvao Ben Armstrong, a onda da je bilo Bitboy Crypto. Ovaj tako da nešto se događa, najveći Youtuber, jedan od najvećih Youtubera na na svijetu kome se zamjerio što su napravili krivo. Ja sam u nekoliko svojih live, live streamova rekao da ga u posljednje vrijeme uopće ne pratim. Rekao sam u nekoliko svojih live streamova i razloga zašto ga ne pratim, to je bio taj Ben Token. Po nekom moje osobnoj procjeni to je bio trenutak kad je on prevršio svaku mjeru i ja osobno znači, ovaj, od tog trenutka ga ne pratim. Nemamo se tu što skrivat, 3.12.2022. Evo, ja sam ga osobno i upoznao na, na, jednom kongresu, slikali smo se, nismo, nismo ni prijatelji, ni poznanici, ni tako dalje, ni se znamo, ali nešto se događa. Nešto se događa, kripto scena, ova YouTube kripto scena, zaista će imati što ispričati ovih dana i tu se mnoge stvari preslaguju, dolazi bull, stotine milijuna ljudi će biti novih ljudi koji će ući u kripto. Očito je kompanija Hit Network odlučila podvući crtu. Očito je kompanija Hit Network procijenila da u budućnosti koja dolazi da će Ben biti više uteg kompaniji nego prednost i očito su rekli ok, vrijeme da sad presložimo neke stvari da nam se ovakve stvari ne događaju u bulu u ludilu kad trebamo rast kad trebamo eksplodirati kad trebamo opet biti najjači kanal na sceni to su sve projekcije kažem vam nemojte ovo shvatiti zdravo za gotovo moramo sad čekati dan dva tri da ispliva još informacija da bi mi onda imali neku bolju kvalitetniju sliku što se tu zaista događa da li se nešto događa u kojem pravci će sve ovo ići tako dalje inače pitanje vama da li ste ga vi ikad pratili da li ste vi kad pratili Bitboja, njegova videa u prošlosti, njegova videa sada, da li ste vi možda primijetili to, taj prevelik uplik, upliv njegov u politiku, u petljanje, u sve živo kao vegeta i tako dalje. Naravno, vidjeli ste, kažem kad je krenula ta priča sa Ben, ben Tokenom, ja osobno sam rekao, što se mene tiče, kraj, ne sviđa mi se to što radi, međutim, Svaka, publika ima, svaka priča ima svoju publiku, imao je i on, sad me zanima u kojem pravcu će ovo ići. I da, danas je bilo stvarno dosta tih novih šorceva, neću vam reći odaberite koji ćete pogledat, nego ću vas pozvat od srca. Pogledajte ih sve ljudi, sve ih pogledajte. Vidimo se uskoro, pozdrav!